Srećan pozdrav svima, moja misli Marija s moje strane. Dobrodošli, dobro se osjećali. Kao što ste čuli temu, darovi ozdravljenja, ali za početak imam jedno pitanje za sve vas. Da li možda neko zna kako završava Psalam 150? Ko bi sad to znao, jeli? Sad si nas iznenadio. Dobro, ajde da pomognem, kaže ovako: sve što god diše, Boga neka slavi. Ako dišeš, reci glasno slava Isusu. Može? A vidio sam, nisu svi rekli slava Isusu. Dobro, za one koji ne dišu, uglavnom radimo ovakve programe, ovakve seminare. Ok, kao što je rekao Josip, ovo je zaista jedna iznimno ogromna, velika tema. Teško da ćemo moći u ovih 2 sata, 3, koliko ćemo ovdje biti, iscrpiti ovu temu. Bar ćemo malo zagrebati, hvala Bogu, iz tjedna u tjedan, odnosno iz mjeseca u mjesec. Svugdje ima, ne znam, na ovim našim prostorima ovakvih susreta, Kristofori su revni u tome, tako da će biti drugi susreta ako nešto ne bude bilo rečeno, pa će biti prilike da se to i nadopuni. Ne znam da li ste primijetili, tema je darovi ozdravljenja. Ne znam da li možda nekom flešnulo kad ste vidjeli na internetu ili kad ste vidjeli plakat, nije li ovo možda nekakva greška, nekakva štamparska greška. Najčešće smo znali čuti da se govori o daru ozdravljenja. Jeste pomislili možda na to? Odmah da demistificiramo stvar, dakle nije greška jer se definitivno radi o darovima ozdravljenja. O daru ozdravljenja i o darovima ozdravljenja nam više mjesto Božje riječi se spominju ovi darovi. Evo, ajmo vidjeti u 1. Korinčanima 2.9. Ja ne znam da li će neko ovo sa mnom pratiti. Možda ako neko ima običaj dok govornici prate, onda malo listuje Biblije, nemam ništa protiv, ako vam paše možete slobodno slušati. Uglavnom, evo, da li neko ima Božju riječ? Neko donio Bibliju sa sobom? Odlično, super. Dobro, ovo ostavljam vam na srce kako ćete činiti, kako ćete pratiti ovo predavanje. Na koncu bit će sve i snimljeno pa ćete se moći vratiti. U ovom prvom dijelu bit će malo sistematizacije, bit će dosta Božje riječi, tako da oni koji su inače navikli na moje susrete manje više znaju kako to izgleda. Dakle, ajmo s 1. Korinčanima 12.9. Kaže ovako Sveti Pavao: nekome se daje vjera, drugome dar ozdravljenja. Pazite, ovdje, na ovom mjestu, ovdje spominje se dar ozdravljenja u jednini. Onda malo dalje kaže u 1. Korinčanima opet Pavao u 12.30 spominje darove ozdravljenja. Znači, na jednom mjestu je načeo stvar. Znači, govori o daru ozdravljenja, vrlo brzo nakon toga govori o darovima ozdravljenja. Znači, možemo iz ovoga zaključiti da zapravo Pavao želi malo nadopuniti onu temu koju je započeo. Ako bi htjeli razumjeti ovu temu na pravi način, moramo malo proširiti i dati jedan malo širi kontekst. Ja vjerujem da svi mi znamo, koji smo malo duže ovako u karizmatskim krugovima, koji je neki temeljni tekst kad se govori o karizmama. Kao što znamo, ne znam da li je neko brojao, ne znam da li je Josip brojao, ja sam pokušavao, na 20-30 mjesta, možda čak i na puno više mjesta u Novom Zavjetu se spominju karizme, negdje samo jedan dar, negdje u paketu 2 dara, negdje imate uži ili širi popis karizmi. A ono što bi bio možda nekakav najširi popis karizmi nalazi se, pretpostavljam da već znate, u 1. Korinčanima u 12. poglavlju. I to dosta veliko poglavlje od 4. do 11. stiha. Ako nemate ništa protiv, ja ću ovo pročitati koliko god možda nam se činilo da ove stvari i znamo, ali obzirom da nam je za jedan kontekst, odnosno da vidimo gdje se svi ovi darovi nalaze, pogotovo ovaj dar ozdravljenja, bilo bi dobro da malo proširimo priču. Dakle, kaže ovako Pavao: milosni su darovi različiti, ali isti duh. Različite su i službe, ali isti Gospodin. Različiti su i učinci, ali isti Bog koji čini sve u svima. Svakomu se daje objava duha na opću korist. Jednomu se po duhu daje mudrost, drugomu znanje po istom duhu, jednomu se daje vjera u istom duhu, drugomu dar ozdravljanja u ovom jedinom duhu, kao što vidite ovdje ga spominje. Jednomu moć čudesa, drugomu dar proricanja, jednomu sposobnost razlikovanja duhova, drugomu različiti jezici, a trećemu dar tumačenja jezika. A sve to čini jedan te isti duh koji to razdjeljuje svakomu kako hoće. Ako želiš imati sve ove darove, moraš biti dobar, jako dobar s jednom božanskom osobom. S kojom, kaže ovdje u ovom zadnjem dijelu, sa osobom Duha Svetoga. Dakle, ako želiš primiti ove darove, moraš prvo znati od kuda ove uopće darovi dolaze. To nije nešto što je palo slučajno, ne znam od kuda. Znači, moraš biti jako dobar, moraš imati jedan intiman, jedan fini, duboki odnos sa osobom Duha Svetoga. Karizmatski teolozi, većina
vjeruje i uči i tumači da svih ovih 9 darova koje sam ovdje sada spomenuo, od dara jezika do dara čudesa, može imati svaki kršćanin, svaka osoba koja je ispunjena Duhom Svetim. To ne znači da ćeš možda imati sve darove razvijene u jednakoj mjeri, ali vjerujemo da možemo zaista imati u određenim situacijama, po milosti Božje, da možemo imati baš sve darove. Evo, mislim, ovo će možda sad izgledati za nekoga pretjerivanje, ali ću jako naglasiti, baš sve ove darove. Znači, neke darove možda ćeš imati puno razvijenije, neke darove ćeš možda imati malo manje razvijeno. To ovisi o dvije stvari. To ovisi o tome koliko si ti Bogu otvoren i to ovisi u konačnici o Božjemu daru. Što misliš kada bih imao sve ove darove jednako razvijene? Da li bi ti trebao drugi brat kršćanin, da li bi ti trebala zajednica? Ne, to je bilo vrlo, vrlo opasno i Bog u svojoj taktici, u svojoj nekakvoj ekonomiji ti sigurno neće dati sve darove, jer jednostavno bi mislio da si nekakav guru, da si savršen, da si potpun, da ti niko drugi ne treba, ali obzirom da Gospodin daje kako hoće, kome hoće i kako hoće, onda će ti neki dar biti razvijeniji, neki manje razvijen. Kasnije ću vama nešto govoriti o tome kako ipak neki darovi mogu biti nerazvijeni i zahvaljujući našem, ajmo tako reći, nemaru, odnosno nedovoljnoj otvorenosti za djelovanje Duha Svetoga. Za lakše razumijevanje ovih darova podijelit ćemo ih kratko i preletit ćemo dosta brzo preko toga. Oni su zapravo po svojoj srodnosti, možemo ih na neki način staviti u 3 grupe. Opet tu malo uskaču naši vrli teolozi pa kažu darovi riječi, darovi znanja i darovi sile. Iako sam ja čuo da se ti darovi, odnosno ove grupe darova čak ponekad i u nekim tradicijama i drugačije zove, ja se držim ove šprance. Dakle, darovi riječi, dar jezika, dar tumačenja jezika i dar proroštva. Darovi znanja, dar spoznaje, dar mudrosti i dar razlikovanja duhova. I onda darovi sile na kraju, dar vjere, dar čudesa i dar ozdravljanja, odnosno darovi ozdravljanja. Evo sad ćemo to sve skupa preskočiti. Dakle, sve su ovo prekrasne stvari. Kao što sam rekao na početku, ima prilike i bit će prilike slušati o ovim stvarima. Naši Kristofori su se za ovaj susret odlučili za ovaj jedan dar koji dolazi u ovu zadnju grupu darova, što naravno ne znači da je bilo koji dar važniji od nekog drugog dara. Znači, svih ovih 9 darova Duh Sveti daje zbog čega? Iz jednog jedinog razloga. Zato da bi, zahvaljujući tim darovima, uz pomoć tih darova, mi izgrađivali crkvu Božju. Dakle, svi su ovi darovi zašto? Zato da izgrađuju crkvu Božju. Ti su prekrasni darovi dani i tebi i meni. Pitanje je gdje smo mi u svemu tome, koliko mi zapravo želimo surađivati s Duhom Svetim, koliko želimo biti otvoreni za ove stvari. Kao što sam rekao, preskočit ćemo sve ove darove i skoncentrirat ćemo se na ovaj jedinstveni dar ozdravljenja, odnosno na darove ozdravljenja. I na temelju Solunjana, evo pogledajmo što piše 5.23, možemo vidjeti da zapravo svaki od darova jest namijenjen za jedno određeno područje čovjekovog bića, odnosno čovjekove trodimenzionalne prirode. Kao što znamo, čovjek je duh, duša i tijelo. U Solunjanima kaže: i neka se cijelo vaše biće, duh, duša i tijelo sačuva besprijekorno za dolazak Gospodina našega Isusa Krista. Što ovdje kaže? Čovjek je što? Duh, duša i tijelo. Da li čovjekovo tijelo može biti bolesno? Kao što znamo, itekako može biti bolesno. Uglavnom, kad nas nešto boli, boli nas naše tijelo. Tako. Makar kažu, mnogi kažu koji boluju na duši, ne znaš kako duša može boljeti. Ne? Znači, duša može boljeti, duša može biti bolesna. Duša je volja, misli, osjećaj i podsvijest. Isto tako i duh. Biblija nam govori čak i o nekim dijelovima duha, osobnost, srce, savjest, to bi bili neki, ajmo reći, organi ili dijelovi našega duha. I svako od tog područja na neki način može biti bolesno. Zapravo, teologija kaže da duh ne može biti bolestan jer je on izvorno negdje onako od Boga stvoren, ali može biti zarobljen. Duh može biti zarobljen. I kad je duh zarobljen, onda zapravo može biti i duša zarobljena i tijelo može biti zarobljeno. I zato mi imamo, hvala ti Bože, imamo darove ozdravljenja za svako ovo područje. Znači za područje duha, oslobođenje, za područje duše, dar unutarnjeg isceljenja, za područje tijela, dar fizičkog ozdravljenja. I onda zapravo ovo fizičko ozdravljenje, to također možemo podijeliti još na nekoliko grupa. Kao što znamo, neki ljudi imaju više vjere i karizmu, recimo za ozdravljenje kralježnice, kostiju,
drugi opet, ne znam, imaju više vjere i karizmu za molitvu, za ozdravljenje od karcinoma, od AIDS-a i tako dalje. Znači, ima vjeru i Bog daje, Bog to preko njega čini. Recimo, tope se tumori. Ja to nemam, neko drugi ima. Neko ima baš dar za molitvu za oboljelo od AIDS-a, od gube, ne znam, za različite bolesti. Znači, jednostavno imaš više vjere baš za to područje. Neko je možda, ajmo reći, puno kompletniji karizmatik, puno više darova ima, radio je na tome, bio je otvoren, surađivao je sa milošću Božjom, sa Duhom Svetim i Gospodin mu dao za različita ta područja također da bude vrlo, vrlo uspješan. Ali vrlo često se događa da bude kao nekako onako baš specijalizacija za određeni dar. Ovu temu ću vam obraditi na način da se u njoj mogu prepoznati i oni koji trebaju ozdravljenje. I to možda baš danas. Možda ti je baš super hitno ozdravljenje. Evo, probat ću govoriti na taj način da se možete naći ovdje u ovoj pouci, ali isto tako ću govoriti i za sve one koje možda Gospodin poziva, ne možda, ovo možda odmah rešem, izbacujem van. Ne možda, nego sigurno Gospodin poziva na neki oblik služenja nekom od ovih darova. Dajte da vas pitam, tko od vas već možda služi u nekom od darova ozdravljenja? Dajte mi vas dignite ruku. Dakle, možda da si barem jedan jedini put izmolio nekakvo ozdravljenje. Ako ništa drugo, barem da operacija bude nekom uspješna. Ili si... Odlično. Aha, vidiš. Posebna karizma da operacija bude uspješna. Krasno. Dobro, kad su vam djeca bolesna, što činite po noći kad imaju temperaturu? Jel molite za svoju djecu? Jeste imali uspjeha u tome? Baš ste mislili, tvoj dijete negdje na hitno, već si tamo tražio telefon gdje ima neka hitna večeras. I onda se sjetio da bi mogao se pomoliti za svoje dijete, nestane temperatura, nestane tegobe. Ko ima takvo iskustvo? Dajte dignite. Prekrasno. A kad sam pitao ko ima iskustvo u ovom daru, niko nije digao ruku. Sad, znači, ja kad vas malo potičem da malo razmislite o svemu tome, onda vidite da već zapravo imate iskustvo. Ja vjerujem da Bog za nas ima puno, puno više. Znate, moram priznati da sam se ja, kad su mi klinci bili mali, znao uloviti u ovakvoj situaciji. Temperatura, boli ih sve, grlo ih boli, uho i onda idem tam tražiti ko ima dežurna bolnica. Onda klinci znaju reći, tata, da si ti malo pomoliš za nas. Ne bi bilo loše, ali onda se ja sjetim, pa da, ja sam karizmatik, gle ovo. Pa to ne vrijedi, znači samo za karizmatske susrete, lijepo se pomolimo. Ne znam da li smo jedan jedini puta otišli u bolnicu s klincima, imali smo napast barem jedno 20 puta otići. Dobro. Tko bi želio dobiti neki od ovih darova ozdravljenja? Ko bi htio služiti u ovome daru? Dajte mi visoko, dignite. Visoko. Neka ovo kamerman snimi lijepo. Neka kamerman ovo dobro snimi. Držite još ruku zdravo. Svi bi, gledaj, ja sad shvaćam jednu stvar ovako. Dobro, hvala, ok. Znači, ja shvaćam da bi vi svi htjeli moliti za druge i brzo ste se predomislili. Došli ste ovdje da drugi mole za vas, ali sad vam to više uopće nije važno, tako? Sad ste vi spremni moliti za druge, pa to je prekrasno. Dobro, inače, vodio sam na desetke i stotine, ne znam baš da li tisuće susreta ovakvih i često sam znao postaviti ovako pitanje ko bi htio služiti u ovom daru. Znate, otprilike ovako bude na početku, ruka trza, znaš. Ne zna li bi digo ruku, jel ne bi digo ruku, jel to ponizno, jel nije ponizno. Ja ću vam odmah reći, ovo što ste digli ruku, to vam je super ponizno, znate. To je ponizno, na koncu Sveti Pavao kaže, čeznite za darovima duha. Ono što mi činimo sa Duhom Svetim i što činimo sa karizmama često puta je zapravo jedan pasivni otpor prema Duhu Svetom. Ono što bi mi trebali činiti i sa Duhom Svetim i sa njegovim darovima jest da čeznemo za tim, da čeznemo za darovima Duha Svetoga. Što je dar ozdravljanja, odnosno što su darovi ozdravljanja? To su karizme Duha Svetoga. Sjeti se ako imaš dar jezika, kako si čeznuo silno da dobiješ taj dar jezika. A Duh Sveti zapravo želi da ti čezneš silno za čitavom paletom ovih darova. I onda si dobio dar jezika i stao si na tome, tako? Tragedija. Trebao si možda ići dalje. Trebao si doći pred Duha Svetoga, dići ruku i reći, gledaj, pogledaj mene, želim služiti u ovom daru. Dakle, da rezimiramo ovaj dio. To što ste digli ruku, to je super stvar. Ovaj svijet je stvarno u velikim problemima. Ovaj svijet je stvarno prepun bolesti. Što čini Crkva Božja? Što čini narod Božji? Znači, mi se trebamo pokrenuti. Mi imamo oružje, mi imamo alat. Znate, kad na školama karizmi
govorim o karizmama ovih 9 darova, naravno krenemo sa ovim prvim najjednostavnijim darom jezika, onda kažem, pred vas sam došao sada s jednom velikom onom vodoinstalaterskom torbom. I sad ću iz te torbetine vaditi alat. I onda uspoređujem karizme zapravo sa alatom. Da kažem, ovo ti je gedora, ovo ti je kombinirka, ovo ti je klješta. Upravo su to te darove, ti darovi, te karizme. Za popraviti crkvu Božju, za izgradnju kraljevstva Božjega. Svaki služi za nešto. Ok. Ne znam u ovom trenutku koliko vas koji ste digli ruku da ste otvoreni za primiti dar ozdravljenja ili darove ozdravljenja, u ovom trenutku sada ima neki zdravstveni problem. Ja pretpostavljam, ne morate sad dizat, da ne budem previše ovako indiskretan, ali pretpostavljam da je otprilike 50 ljudi koje je diglo ruku da bi htjelo služiti drugima, isto tako potrebno da njima netko služi i to možda baš danas. I možda ste baš zato danas i došli. Vidite, to vam je super stvar što ste digli ruku u ovakvom stanju, jer je velika laž neprijatelja da trebamo početi služiti Bogu onda kada smo 100% zdravi, kad smo situirani, kad nam ide jako dobro. To je laž neprijatelja. To je laž neprijatelja, znate? Nikad nećeš biti 100% situiran. Nikad ti neće ići sve od ruke. Nikad nećeš biti možda baš 100% zdrav ili će rijetki biti baš 100%, znaš, ono, da ti je sve onak, sve pet u životu. Međutim, Bog nas poziva i u takvim situacijama sjetite se kroz kakve stvari je sve prolazio Sveti Pavao. I bičevanja, i ne znam, kamenovanja, i brodolomi, i ovo, i ono, i ne znam što je sve prolazio. Jer njemu bilo sjajno, sve idealno. Ma kaki. Dakle, takvu situaciju nećeš nikad dočekati. Nećeš nikad biti da ti je onako u životu sve 100%. A Bog te poziva na služenje. Bog te poziva na služenje kroz ovaj dar. Ja vjerujem da ćete, ne samo što ste digli ruku, nego da ćete stvarno dopustiti kasnije kroz molitvu da vam Gospodin stavi taj dar, da počnemo pomalo učiti kako se služi tim darovima, kako se služi s tim kombinirkama, gedorama. Zapravo je vrlo jednostavno. Znate, kad bi imali recimo malo više vremena, pa napravimo tu školu karizmi koja malo duže traje, pa ljudi kažu, gled, pa zar je to stvarno tako jednostavno? Da, to je jako jednostavno. I to je ono što mi trebamo približiti ljudima. I to je ono što zapravo Kristofori rade kroz ove susrete. Ok, jeste li nekad bili na nekom karizmatskom susretu koji je predvodio hendikepirani službenik? Možda će neki cinik reći, evo upravo sada, jel? Pa da, fali mi nešto kose i tako. Neke svo zlo u tome, jel? Ja sam bio i tad sam vidio savršeno ovo o čemu vam upravo govorim. U Međugorju 10 godina, Međugorje se slavilo, 1991. je bilo, i bio jedan hendikepirani službenik, doslovno mogu reći da je bio takav, jer nije bio zdrav. Imao je slušni aparatić, znači ima problema sa sluhom. Ima ovak debele naočale velike, ima problema sa vidom. Ali na toj službi je 4-5 ljudi iskočili iz kolica. I to sam vidio na svoje oči. Šta vam mogu reći? Bože, daj prvo mene ozdravi. Daj prvo riješi sve na meni da budem tip top, ne znam, za po modnoj pisti prošetati, jeli? Ne, nije primio te stvari. Ja je rekao, idem služiti Gospodinu. I bilo je prekrasno, ne? U jednoj knjizi Barbara Šlemon priča kako su dvije žene, to su vam prva ona garda karizmatika u Americi, 70. godina i 80. djelomično, kako su dvije žene imale prekrasan dar zastupničke molitve upravo za karizmatike koji idu naprijed, koji služe na ovakav način, učitelji, evangelizatori i tako, a i same su ponekad znale moliti vrlo uspješno za ozdravljenje drugih ljudi. Dvije su žene bile u kolicima, molili su za druge ljude da prime ozdravljenje. I to se događalo. I također se nisu htjele pokolebati, nisu se dale pokolebati. Jedna je na jednoj misiji također prohodala. Nije rekla, Bože, kad riješiš stvar na meni, onda ću ja početi služiti. Zašto vam to govorim? Ja mislim da imamo jako malo vremena, znate. Mislim da se svi skupa trebamo trgnuti, da trebamo početi činiti prva djela. Ne znam da li ste čitali knjigu Otkrivenja. Isus se obraća 7 crkvama. Kome je poznata knjiga Otkrivenja? Dajte mi malo mahnuti, čisto da vidim. Dobro? Ok. Ne znam da li ste primijetili ovu stvar. Isus uglavnom, govori od crkve do crkve, svakoj kaže dobru i lošu stranu. Ono što dobro čini, ono što loše čini. I onda kad dolazi, uglavnom svakom je našao neku manu, neke stvari koje nisu dobro činili.
Obraća se anđelu, kažu da je to zapravo biskup te crkve, odnosno starješina, ne? I znate kojoj crkvi nije imao ni jednu manu? Koji nije našao niti jednu zamjerku? Znate kojoj crkvi? Misionarskoj crkvi. Misionarskoj crkvi. Dakle, to je ona crkva koja je zapravo primila i držala ozbiljno onaj veliki nalog. Idite po cijelom svijetu. Naveštete radosnu vijest svakom stvorenju. Oni koji budu vjerovali, na nemoćnike će polagati ruke da im bude dobro, zmije će uzimati, izgonit će zle duhove i tako dalje i tako dalje. Znate, bio sam u Njemačkoj više puta, imao sam više puta seminare gore, onda je bilo, baš se poklopilo kako su bile, to je kasnije došlo i kod nas, noć otvorenih crkava. Na jednom trgu katolička evangelička crkva i po cijelom gradu, ne znam koliko desetak crkva je bilo otvoreno. I sad, to je ovako jedna prilično simpatična stvar ako napravimo pravi sadržaj. Znate, mi smo imali seminar u jednoj od tih crkava, onda su nam rekli da tu večer ne možemo imati tamo, nego ćemo imati na jednom drugom mjestu. Uglavnom, da skratim priču, kad smo se mi ponovo vratili nazad, u toj crkvi imao sam što i vidjeti kad smo došli tamo. Oni imaju zanimljivo te segmente, oni mogu okretati te stolice, klupe, onako mogu modificirati prostor kak im treba. Onda su oni upalili nekakve svječice, oni su se družili, oni su nešto čakulali, pogledali su neki film, presveto nisu uopće iznijeli van dok je to sve skupa bilo. Ja sam imao osjećaj, pa gle, sad će neko izvadi karte za belu i početi se kartati. I možda čak upaliti indijske štapiće, ne. Bio sam prilično sam bio tužan zbog toga. Znači, što se događa u crkvi u Europi, što se događa u crkvi u Švicarskoj? Događa se da se crkve zatvaraju. Zbog čega? 1000 crkava je zatvoreno, zbog čega? Pa ja vjerujem iz jednog jedinog razloga, upravo ovo što sam sada spomenuo. Isus nije imao ništa protiv jedne jedine crkve, a to je bila crkva koja je bila misionarska, koja se nije odrekla, doslovno kaže, prve ljubavi. Što je prva ljubav? Prva ljubav, zapravo i prva djela su upravo ta koja sam sad spomenuo. Kad crkva prestane činiti te stvari, kad prestane navještati novorođenje, ispunjenje Duhom Svetim, ozdravljenja, čudesa, i onda ti se počnu crkve zatvarati, onda ono malo stada što imaš misliš da ćeš zadržati tako da, ne znam, napraviš noć, ne znam kakvu i skupiš ekipu i u crkvi umjesto da slaviš Boga i ako treba skačeš do plafona u slavljenju u radosti, ne, nego izvadiš skoro sam što velim, nisu karte izvadili. Ok, ajmo dalje. Htio bih vam pročitati iz Djela 8, 5 do 11. Imam novu Bibliju, ispričavam se, pa se malo teže snalazim, ali evo ga, tu smo. Kaže ovako, dakle, Djela apostolska 8, 5 do 11, kaže: Tako Filip siđe u glavni grad Samarije i tu propovjedaše Krista. Narod je jednodušno poklanjao pažnju Filipovim riječima kad ga je slušao i gledao čudesa koje je činio. Nečisti su duhovi naime izlazili s velikom vikom iz mnogih opsjednutih, a mnogi uzeti i hromi ozdraviše. I kaže, i nastade velika radost u onome gradu. Dakle, kad narod Božji čini ono što su prva djela, što je prva ljubav, onda na Božji narod dolazi Božja radost. Dolazi Božja radost. Kada crkva Božja čini ta prva djela, onda na narod Božji dolazi vjera. Dolazi prava vjera. I zato trebamo činiti ovakve stvari. Da vas pitam, što mislite, kuda idu karizme? Gdje su karizme? Gdje možemo služiti u karizmama? Odgovor je vrlo jednostavan. Tamo gdje ide karizmatik, tamo gdje ide pomazana osoba, tamo idu karizme. Karizme idu za njim. Karizme su dio zapravo njegovog života. Zato vam kažem, jeste li molili za djecu? Karizme nisu samo privilegirane za nekakve crkvene prostore. Jel se mi sad nalazimo u crkvenom prostoru? Ne nalazimo se u sekularnom prostoru. Hoće Gospodin danas činiti svoja djela ovdje? Je li Gospodin započeo nešto činiti ovdje? Počeo. Ovako neki klima. To znači da. Amen. Gospodin je započeo činiti, Gospodin će činiti. Došli su ljudi koji imaju darove, darovi su došli s njima. Tamo gdje su pomazani ljudi, pomazanje ide s njima. Gdje je išlo pomazanje kad je išao Isus? Pomazanje je išlo tamo gdje je išao Isus. Znate gdje ima najmanje uspjeha? U crkvi ima najmanje uspjeha. U njihovoj crkvi, ondašnjoj, u sinagoge. Tamo ima najmanje uspjeha. Dakle, kad ide tamo ne ide, onda je išao na trgove, išao je na ulice, išao je, ne znam, evo, mi smo sad, ajmo reći, na nekoj vrsti trga, okupljeni, jeli, samo zaštićeni od atmosferilija, jeli. Našli smo se negdje na nekom prostoru, koji uopće nije crkveni prostor, jeli. Ali zašto će Isus ovdje doći?
Zato što je Isus stavio svoje nešto jako dragocjeno u srca i živote ljudi koji su otvoreni za Duha Svetoga. Isti Duh Sveti koji je pomazao Isusa, isti Duh Sveti dolazi na pomazanike danas. Jesi li ti pomazanik Božji? Možeš ponosno udahnuti i reći, jesam. Znači, ako si kršten, ako si potvrđen, ako si kroz neki karizmatski susret, naročito još pogotovo primio tu jednu potvrdu, jedno svjesno osvjedočenje, kroz ono što zovemo krštenje u Duhu Svetom, ti si pomazanik Božji. I s tobom ide pomazanje, i s tobom idu određeni darovi. Idu darovi u onoj mjeri koliko si ti otvoren i u mjeri dara Božjega, kao što sam već rekao na početku. Osobe koje djeluju nekom od ovih darova, dakle govorimo o darovima ozdravljenja, ipak, bez obzira što možda imaju naglašeni neki dar, moraju poznavati čitavu lepezu darova. Jer recimo ponekad vam je uzrok karcinoma u nekom grijehu, nekom osobnom grijehu. Recimo grijehu neopraštanja. Zato je taj grijeh Isus ispomenuo Oče naš, očito da je to vrlo, vrlo važno. I onda mi možemo moliti, gotovo se strgati moliti za nekoga ima karcinom, ali samo je možda potrebno reći prosti ili pokaj se, odi na ispovjed. Dakle, moraš poznavati, bez obzira što služiš možda u jednom od tih darova, moraš poznavati čitavu lepezu, odnosno moraš poznavati čitavi kontekst. Nadalje, oni koji mole za ozdravljenja, vrlo često imaju posla sa demonima koji su uzročnici bolesti. Kao što znamo iz Božje riječi, postoje specijalizirani demoni. Demoni koji su se specijalizirali za određena područja. I postoje demoni koji mogu izazvati bolesti. Ako ne vjerujete, poslušajte ovaj tekst koji stoji u Luki 13:10-13. Kaže ovako, Isus je učio u subotu u jednoj sinagogi. Tu baš bijaše neka žena opsjednuta 18 godina od duha koji je začetnik bolesti. Što ovdje kaže? Da je duh začetnik bolesti. Zloduh je začetnik bolesti. Bila je zgrčena i nije se mogla uspraviti. Kad je Isus opazi, pozvao je k sebi te joj reče, ženo, oslobođena si od svoje bolesti. Tada na nju stavi ruke, a ona se odmah uspravi te poče slaviti Boga. To vam je u Luki 13:10-13. Tako da, kao što sam rekao, teško je, znači, samo se striktno držati jednoga dara. Znači, mislim da nas Gospodin zapravo poziva da svi skupa, narod Božji, da upoznamo zapravo čitavu ovu paletu, znači darove ozdravljenja. Onda će ti možda staviti poseban naglasak i posebno će ti staviti naglasak na neko određeno područje. Ja moram priznati da sam u jednom vremenskom periodu imao prilično vjere za ozdravljenja krvnih bolesti. Ne znam točno koliko je ljudi bilo blagoslovljeno kroz to, ne znam možda da li sam ja uopće izgubio tu vjeru, vjerojatno to još uvijek traje, ali znam da sam u jednom određenom vremenskom razdoblju bio izrazito svjestan toga dara, da sam znao ponekad ili u daru spoznaje to reći, ili ohrabrivati ljude, ili polagati ruke na ljude koji su imali krvne bolesti, ili ne znam, masnoće u krvi, ne znam, povećani šećer u krvi i tako dalje. Bio je jedan dosta dramatičan ovako slučaj, znam ga ponekad ispričati. Bili smo u Zaprešiću, smo bili, jedna nova crkvena zgrada se tamo otvarala, supruga Kristina i ja smo imali baš čast da napravimo jednu kao trodnevnicu uoči otvorenja te nove župske crkvene zgrade. I bilo je zanimljivo da je župnik bio jako zauzet sa svim tim silnim poslovima, tako da je napravio ovako jedan mali, samo jedan mali plakatić, ovako skroz mali, i stavio ga je tamo na ulaz, tako da uopće ljudi to nisu vidjeli i na kraju se dogodilo da je došlo možda 15 ili 20 ljudi na seminar. Ne? I došli smo tako prvu večer, napravili smo svoje i sad Kristina i ja onak se gledamo, dogovaramo se šta ćemo napraviti, da li uopće sutra dođemo na ovo mjesto kad tako malo ljudi, ne? I naravno osjetili smo u srcu da trebamo napraviti posao do kraja, došli smo drugi dan i tad smo molili za ljude koji su imali različite potrebe. Između ostalog je došla jedna spoznaja da Gospodin dotiče nekoga koji ima jednu krvnu bolest. I to smo napravili svoje i treći dan bilo je sve skupa 17, 18, 20 ljudi. I zapravo već dok je trajao taj seminar, Gospodin me učio da nikad ne gledam na broj ljudi koji će se skupiti. A potvrda mi je došla dobri godinu i pol nakon toga. Kad smo sreli jednu našu prijateljicu koja nam je rekla, jel vi znate šta se dogodilo kad ste bili tamo u Zaprešiću, onaj seminar kad ste imali, kad je bilo onak
jako malo ljudi, kad se to dogodilo sa župnikom, sve što se dogodilo, tako pa rekao, ajde, znamo otprilike ono što smo vidjeli, ne, ali što osobito, ne. Pa veli, jedna žena je zapravo došla tamo koju su dali mjesec dana života, jer je imala nekakvu tešku žensku bolest, ja ne znam točno koju, uglavnom dosta je krvarila i ona je dan dana živa. I mi smo upoznali tu kasnije ženu, ona nam je ispričala iz prve ruke što je bilo, obzirom da je bio molitveni susret jedne zajednice, ja sam rekao, daj dođi naprijed pa to posvjedoči. Uglavnom ovako je bila situacija. Ženi su rekli da će živjeti još mjesec dana i čula je da je nekakva duhovna obnova u župi. I veli, bilo mi je malo čudno kako to duhovnu obnovu vode neki laici, kako to da nije neki svećenik, da nije neki frater. Ali veli, i onako su mi dali mjesec dana života, rekao, idem, nemam šta izgubiti. I došla je tako žena, uspratila svoje prijateljice i tada kad smo proglasili to ozdravljenje od krvne bolesti, ona je doživjela određene manifestacije, i toplinu, i prisutnost Duha Svetoga i tako dalje. Uglavnom došla je kući i priča sad s mužom što će dalje. Dobila je nekakvu terapiju koju je trebala započeti upravo te dane. I u razgovoru sa svojim suprugom oni su se odlučili da ona ne uzme tu terapiju. Prošlo je mjesec dana, žena nije umrla. Dapače, prestala su joj sva krvarenja. Nakon, 2 mjeseca otišla je kod doktora, kod nekog drugog doktora, ne kod svog, i pita doktor, jeste li vi uzimali one tablete koje vam je kolega preporučio? Veli, nisam, nekako sam osjetila da mi to ne treba, počela sam se čak malo i bolje i osjećati taj dan. Veli, dobro da niste uzeli te tablete, jer bi vas one vjerojatno vrlo brzo ubile, jer je to bila potpuno pogrešna dijagnoza. Ja kažem, ova žena je trebala 2 puta umrijeti. Jedan put od svoje bolesti, drugi puta od lijekova. Ona bi vjerojatno imala velikih problema, možda bi čak i umrla. Znate, zbog tih stvari ja sam ohrabren. Zbog takvih primjera ja sam ohrabren. Znate, vi koji ste digli ruku u zrak, da želite primiti neki od darova ozdravljenja, čak i ja imam dar ozdravljenja, znate. Hoću reći, sasvim običan, normalan čovjek. Znate, kao što ste i vi, laik u crkvi, ništa specijalno, kužite. Kome Gospodin daje ovaj dar? Onome ili onoj ili onima koji za tim silno čeznu, da se on proslavi i on će se proslaviti. To su prekrasne stvari. Znate, služba Božja, kada ti služiš Bogu u karizmama, kad si pomazan, kad primiš pomazanje, kad služiš u darovima Duha Svetoga, onda počinje avantura, počinju prave stvari. To je kršćanstvo. Nije kršćanstvo bela u noći otvorenih crkava. Znate, od toga ništa. Da smo činili takve stvari, da je Crkva Božja to činila u Europi, ne bi se 1000 crkava prodalo u zadnjih 20 godina. Neke od njih su u ovom trenutku sada skladišta i bordeli. Možete si misliti kako nebeski Otac gleda na sve to skupa. Tužan je i jadan. I zato kaže ovoj crkvi ponovno, misionarskoj crkvi, super, evo ti 5. Isus daje 5 svakom koji je otvoren za darove Duha Svetoga. Znate, zadnji put kad sam molio na školi karizme, onda sam svima rekao, dajte dignite ruke koji želite služiti, ovako sam mi dao, svima sam dao 5, evo, 5, to je simbolika, Duh Sveti te želite osnažiti tvoje ruke, da dođe pomazanje na tvoje ruke, kad moliš, kad polažeš svoje ruke, da to bude učinkovito. Ok, idemo dalje. Želim vam ispričati još jedan primjer koji često pričam, ali samo iz jednog razloga, nemojte me krivo shvatiti, samo zato da nam ojača vjera. Samo zato da svatko od nas koji se doživljava zaista običnim članom crkve, da može doći vjera, da možete primiti vjeru, da vas Duh Sveti može ohrabriti kakve sve stvari možemo činiti u njegovo ime. Kako i na koji način nas Gospodin može ohrabriti, kako nas može upotrijebiti za dobro drugih, za izgradnju Kraljevstva Božjega. Ova žena je živa dan danas, znate. Zašto? Zato što neki tipovi Dražen i Kristina nisu odustali te večeri kad su vidjeli broj koliko ima ljudi. Ne? Gospodin mi je rekao, idi za 2, idi za 3, idi za 5 i uvijek se odazvao. Jednom, prije 10 godina, moju suprugu Kristinu nazvao je rođak iz Slavonije. Rekao je, umirem, pustili su me kući, trebam samo okrenuti par telefona, pozdraviti se sa stima, toliko još imam snage, 5 dijagnoza, jedna gore od druge. I kad mi je to Kristina rekla, rekao sam, pakiraj stvari, idemo. Klinci kod bake, idemo ga posjetiti. Došli smo tamo, putovali 3 sata po kiši, baš je bilo grdo vrijeme. Došli smo tamo i bilo je jako zanimljivo, ja mislim da ima ovako put mi dođe taj dar govora i to.
pa mi ljudi rado slušaju. Ne, ja sam mislio da će ovaj čovjek će me slušati. Ne, kad god bi otvorio usta da mu posvjedočim, odmah me poklopio. Uopće me nije doživljavao. Ne. I sad, Kristina, rođakinja njegova, počela mu je svjedočiti. Svjedočila me dobra 3 sata. A svaki put kad bi se ja pokušao baciti, on bi me srezao. Onda ništa drugo, rekao idem ja biti molitvena podrška. Kristina se s njim hrva, onako svjedoči mu, potiče ga na ispovjed, na pokajanje, a zanimljivo ima brata svećenika, a nije htio ispovjed, ne, nije htio bolističko pomazanje, u velikom buntu, pobuni protiv Boga. Ja ovak stavim ruke, ovak ruku stavim, fight traje, borba traje, Kristina svjedoči, ja molim u jezicima. 3 sata sam ja molio u jezicima, ne znam da li sam ikad toliko molio. Dok nije Duh Sveti napravio proboj prema njegovom srcu. U jednom trenutku sam ustao onako odvažno, onako hrabro, rekao je, sad je dosta, jesi ti spreman primiti našu molitvu? I sad taj čovjek koji je bio u velikom buntu, protiv Boga, protiv crkve, zamjerke župniku, ovome, onome, ne znam kome, sve, kaže on može. Tad sam bio jako iznenađen. Može, super, ne? Jer se možemo doći pomoliti za tebe, da stavimo ruke na tebe, da napravimo ono biblijski, kako piše u Bibliji. Kaže može, tad sam isto bio iznenađen. Došli mi ovako do onog kreveta, onog limenog, bolničkog kreveta, takav je krevet imao u kući svojoj. Došli mi, spružili mi ruke, kad smo se mi počeli tresti, ljudi moji. Kad je to Duh Sveti došao, ja se ne sjećam da sam ikada imao takvo iskustvo, takvog fizičkog pomazanja, za brojne ljude sam molio. Kad se taj krevet, kod da se cijela soba počela tresti. U jednom trenutku, jednostavno mi je bilo jasno, kod da je neko ovako na ekran ispisao, duh bolesti i duh smrti. Što smo mogli učiniti, nego smo jednostavno rekli, mi Isusa Krista vežemo duha bolesti, duha smrti, zapovjedamo da odstupi od ovog čovjeka, da se gubi, da ode iz ovih prostora. Tako smo nekako završili molitvu. Zanimljivo, pitao sam ga, jesi što osjetio? On kaže, ništa. Čovječe, cijela soba se tresla, on, ništa. Gledajte, u tom trenutku njemu nije bilo dana, ali mi smo znali da Bog radi. Sve i da nismo, mi smo napravili ono što smo osjećali da trebamo učiniti. Zbog čega smo na koncu i vozili te noći i da dođemo da učinimo ono što mislimo da treba i ono zadnje za njega. On još uvijek pun nevjere, on ne zna šta se događa. U tom trenutku ulazi sin, otvara vrata. A pazi njega sad nevjernika, kaže, evo moj sin veli i on će umrijeti za 6 mjeseci. Zamisli koja depresija. Sad ja ustanem još onako pun vjere, neće umrijeti tvoj sin, živjet će tvoj sin. Znači, pozitivna riječ, Božja riječ protiv negative, znaš. I tako se mi malo fajtamo, ne. Sad da skratim priču. Uglavnom, taj mali je stvarno trebao isto umrijeti. Njemu su dali par dana života, a malo mi su dali 6 mjeseci života. Baš ono što je jedna obitelj koja je bila pod teškim prokletstvom, ne. I ajmo sad preskočiti svo ovo razdoblje, prošlo je 10 ili 11 godina, oba dvojica su živi. Slava Gospodu. Kako vi kažete kad čujete ovakvu priču? Slava Gospodu. A govornicima uvijek malo, tek sam se ufurao. Kaže Josip, još 5 minuta. Dobro, morat ću ja doći ponovno. Ako prođem na audiciji, dobro. Znate kako nogometaši kad zabiju gol, onda ovak. Tako da, evo, sva slava njemu, zaista. Ok, za kraj, evo, ovih 5 minuta ću iskoristiti. Svi mi koji služimo drugima, imamo sami iskustvo da je nas Gospodin u nekim područjima dotaknuo. Ja sam godinama imao problema s alergijama. Ja znam da mnogi od vas koji ste ovdje sada muče alergije. Zgrabite ozdravljenje koje je Gospodin pripremio za vas. Baš, evo, proglašavam da će Gospodin dotaknuti mnoge danas koji boluju od različitih alergija. To je isto jedan spektar i različiti su uzroci i duhovni, i psihološki, i tjelesni, i uzročnici ovi duhovne naravi i tako dalje. Dakle, zgrabite to, znam da mnogi boluju. Evo, ja ću vam ispričati kako sam ja. Već sam tad bio duboko i u vjeri, i u karizmatskoj obnovi, vodio sam jednu zajednicu, imao sam problema da mi stalno nos curi, imao sam u svakom džepu sam imao po 3 one paketiće maramica, ne. Čekajte sam malo da brišem nos pa ću nastaviti pričat, ne. I tak sam, evo gospođa jedna, molit ćemo. I tak ja dođem jedanput na molitveni susret i kažem, danas je dan mojega ozdravljenja, danas ću ozdraviti od alergije.
I onda sam izvukao sam iz zajednice jedan bračni par koji nikakvog iskustva u tome nije imao. Dakle, izabrao sam nekoga ko je, kako bih rekao, na neki način sam htio probuditi taj dar u njima i vjeru da imaju taj dar. Da i oni mogu takve stvari izmoliti. Ja sam imao vjeru, Duh Sveti je probudio vjeru u njima za vrijeme molitve od 2 ili 3 minute. Ja sam doslovno sam osjetio kao da mi ovdje neko prolazi prema sinusima, kao da mi se sinusi počinju sušiti. Prošlo je jako puno vremena. Ta stvar se više nikada nije vratila. Slava Gospodu. Ok. Kao što sam rekao već na početku, Josip je rekao, dakle, ovo je jako velika tema, pa ćemo nastavljati iz susreta u susrete, ali htio bih vas pitati za vas koji ste možda počeli služiti ovom daru. Što mislite o svom daru? Je li taj dar kod vas razvijen ili zakržljao? Ako je zakržljao, nije zbog Gospodina. To može biti samo zbog toga što mi nemamo dovoljno vjere ili ne surađujemo sa Božjom milosti dovoljno, znate. Uvijek kažem taj primjer, tako trebamo jedni druge poticati, znate. Već smo dugo godina, moja supruga, bili i u braku i imali smo darove već ne znam koliko, 10-15 godina, ne. I zanimljivo je bilo kako sam ja u tom svom daru jezika molio 2-3 riječi tolike godine, ne. I onda je Kristini to dojadilo, rekla je da odi tamo u sobu, zatvori se i traži od Gospodina da ti da neke nove riječi, ne. Mislim da tak trebamo biti jedni drugima na potice. Stvarno, ja sam otišao u sobu, molio sam tamo i naravno odmah su došle nove riječi. Svo to vrijeme ja sam molio za druge i drugi su dobivali prekrasne darove, znate. Pa čak i ovaj dar. Imate, znate, ljude koje kad ga vidiš ne bi mu dao da ti 3 nacrtane ovce čuva. A ima prekrasne darove. Vidite, to je nešto što dolazi od Gospodina. Isto tako i ovaj dar. Onak izgleda možda malo čudan, smušen, a on moli, super, viš sam tam po nekim prostorima po Hercegovini pa kažu, taj ima dar ozdravljenja, ima dar čudesa. No rekao, stvarno, kaj on? No nema šanse. Je, stvarno, da viš kako čovjek rastura. I hvala ti Bože. I to je nešto što Gospodin daje, znate. Kad Gospodin ne gleda ovako izvana, neko je, znaš, proporcije, pa onak lijepo sve Armani i to, ne. Nije to Gospodin uvjet. Znaš, otvoreno srce, ok. Ajmo malo vidjeti gdje smo, minuticu još samo, ali možemo, da bi vidjeli gdje smo, bilo bi dobro možda zažmiriti pa da vidimo gdje smo. Ajmo malo zažmiriti. Ostati malo u tišini. Evo, dok stojiš tako, razmisli malo zašto si ovdje danas, što očekuješ, što ti već Duh Sveti govori, bilo kroz pouku, bilo direktno tebi u srce. Zbog čega si došao danas ovdje? Možda te Gospodin zaista želi iznenaditi danas. Vrijeme je darivanje, božićno vrijeme. Ti si došao po jednu stvar, a Gospodin ti hoće dati nešto potpuno drugo. Možda si prvi puta čuo da i ti možeš služiti ovome daru, u jednom od ovih darova. Budi hrabar. Ali ako ti treba ozdravljenje, moli Gospodina za više vjere. Moli Gospodina da se proslavi danas. Da učini nešto lijepo za tebe, za tvoj dom. Sjeti se kad je Filip služio da je došla radost Božja na narod Božji. Nema veće radosti nego kad Bog čini zahvat u našim životima, u našim obiteljima, u našem narodu. Evo, možete otvoriti oči. Ja sam manje više došao do kraja. Još ću samo iskoristiti da kažem nešto vezano za našu udrugu. Predsjednik sam udruge Snaga za život, koja postoji 10 godina. Uglavnom radimo programe, pro-life programe, predavanja na bračno-obiteljsku tematiku, pa i na ovakve karizmatske teme. U sklopu naše udruge postoji biblioteka također Snaga za život
i mi objavimo svako toliko neki stvarno dobar naslov, baš dobar naslov. Znači ne idemo u neku hiperprodukciju, nego tražimo neke baš hit knjige, ali neke knjige koje još drugi izdavači nisu skužili. Tako da vam toplo preporučam, predstavio sam ovu knjigu u Dugom Selu kad smo bili, ali još nešto ostalo, pa vam stavljam na srce knjigu Zašto Bog dopušta patnju. Neke stvari prolazimo koje ne bi htjeli prolaziti, voljeli bi da to prođe neko drugi ili niko, jeli? I sad ne znamo što bi s tim, ne znamo se nositi u tim situacijama, ne znamo kako bi gledali, koji je pravi pogled, znači na nekakva trpljenja, neku patnju, neke situacije koje su teške za nas. Sad kako Bog te stvari može okrenuti na dobro i kako možemo profitirati kroz te situacije, imamo ovu knjigu Zašto Bog dopušta patnju. Od poljskog Pavlina Augustina Pelanovskog. Predgovor je napisao pater Marko Glogović, vjerujem da ga svi znate, kojemu je Pelanovski bio dok je bio na bogosloviji u Poljskoj duhovnik. Inače, Pelanovski je najtraženiji govornik u Poljskoj, kao što je kod nas bio vjerojatno pokojni pater Zvijezdan. I ne samo da je govornik, nego je bibličar i egzorcist. Ja vjerujem da vam zaista može biti jako na blagoslova knjiga. Moram samo jako naglasiti da nam je ostalo još jako malo, to tamo znači kad budete išli van kod onog mladića. Kako kaže onoj reklami, prolazi baba s kolačima, sad definitivno prolazi, iskoristite još ovdje jer ih po knjižarama više nema. Evo, hvala vam na strpljenju i Bože blagoslov svima.